Prošla godina pokazala je koliko je važno zaštititi vlastitu imovinu. Na razini cijele Hrvatske još uvijek relativno malen broj osiguranja od potresa, posebno ako znamo da se Hrvatska nalazi na tektonski najrizičnijem području Europe. Također, prosječne premije osiguranja u Hrvatskoj znatno su manje nego na razini Europske unije, a u nekim segmentima čak i do 15 puta. U 2021. godini predviđa se promjena ponašanja kupaca, a to će biti glavni izazov industriji osiguranja. Ako želi zadržati svoje klijente, industrija osiguranja u doba nesigurnosti, osim svojih osnovnih proizvoda i usluga, obavezno mora upotpuniti ponudu i prilagoditi je novim zahtjevima u digitalnoj eri. Rast industrije će dolaziti od novih modela temeljenih na uslugama, inovativnim proizvodima i većem fokusu na prevenciji. Pobjednici će biti oni koji će se moći povezati s inovativnim startup tvrtkama, surađivati s InsurTechom, a isto tako osiguranje kao industrija koja se brzo mijenja zahtijevat će neviđene vještine poslovnog pregovaranja.